Pozdravi iz Automotosaveza Srbije. Prema prognozi meteorologa i danas postoje uslovi za povremeno slabu kišu zbog koje će vozači nalaziti na vlažne granice puteva, uslovi u kojima veća opasnost od iznenadnog i neočekivanog proklizavanja vozila kada uglavnom reagujemo refleksno, nespremno i kasno što donosi nove neprijatnosti, prekidi zastaju, u saobraćaju. to i danas imajte na umu promenljivo stanje kolovoza. Vozite sporije i na većem odstojanju. Magle niska oblačnost dodatno otežavaju vožnju i usporavaju saobraćaj, jer se na pojedinim mestima vidljivo smanjuje na stotinak metara, poput puteva na području Novog Sada, Sremske Mitrovice, Smedarevske palanke, Zlatibora, prisutno je na autoputu Miloš Veliki, Kotakova, u Leskovačkoj kotini i očarsko kabarskoj klisuri. Na redu informacija koje dobijemo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Do 17. oktobera planirane su dve dnevne potpune obustave saobraćaja u vremenu od 9.11. i od 14. do 18. časova zbog radova koji se izvode na obezbeđenju useka na magistralnom putu Brodarevo, Žuti Kuk, Prijepolje. Alternativni putni pravac vodi preko kolovrata i jabuke. Međutim, počinjemo vozače da postoji obustava saobraćaja zbog radova u Crnoj Gori u vremenu od 14. do 18. časova na donici Mihajlovica Pljevlja. I danas će zbog radova koji se izvode na petlji Bačka Topola u vremenu od 8 do 17 časova biti zatvoreno isključenje sa autoputa za Bačku Topolu iz pravca Novog Sada ka Subotici. Alternativne petlje su Feketić i Žednik. U toku su radovi na sanaciji klizišta na magistralnom putu između Malog Požarevca i Vlaškog polja, zbog čega se na donici kod mesta Senaja saobraćaj odvija usporeno sa neizmeničnim propuštanjem vozila. A u satima pojačanog saobraćaja dolazi do formiranja dužih kolona, kada je za prolazak ove donice potrebno više od 30 minuta. Zbog radova na popravci nadvožnjaka na Peti Lapovo na autoputu Beograd-Niš zatvorena je vozna i zaustavna saobraćena traka u oba smera, kao i uključenje na autoputu iz pravca Lapova ka Nišu. Radovi se izvode i kod Ražnja, na delnici između Ražnja i Aleksinaških rudnika, zbog kojih je do 1. novembra zatvoren smerka ka Beogradu, dok se suprotnim onim koji vodi ka Nišu vozila kreću dvosmjeno u dužini od 700 metara. Prema posljednjim informacijama, dobijenih od uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužeg zadržavanja, dok su na teretnim u smjeru ka Mađa, Mađarskoj klone duge, više kilometra, a zadržavanja više sadna. Dugo zadržavanja očekujemo vozače teretnih vozila i na ulazu u Hrvatsku. A na kraju podsjećemo da na našem sajtu ams.org.rs u najnovim izdanju digitalnog magazina Automotorevija namijenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećen put!